Studij digitalnog marketinga na Visokom učilištu Algebra je jedino mjesto na kojem u ovom dijelu Europe, a mogu reći sa sigurnošću i šire, se mogu dobiti strukturirana znanja koja zahtjeva da se danas bavimo marketingom. Ono što smo prošli svi mi koji smo već dugo u branši i velika većina predavača i ljudi koji su stručnjaci u ovom području, prošli smo jedan trnoviti put gdje smo veliku većinu znanja koje imamo morali steći radom i sami. I ovo je zapravo prilika u koju studenti mogu iskoristiti da ta znanja dobiju od vrhunskih stručnjaka u puno kraćem vremenu i da na neki način nauče na našim greškama što je dobro, a što loše u ovo digitalno doba i kako se marketing radi. Percepcija glavnih nekakvih prednosti koje mladi steknu kad dođu na fakultet i studiraju ovdje je da će upoznat tehnologiju i da će poznat alate koji su vezani uz tu tehnologiju kako se radi digitalno oglašavanje. Međutim, to je potpuno iskrivljena percepcija. Najjače stvari koje zapravo nauče za vrijeme preddiplomskog, a posebno diplomskog studiranja je kako donositi odluke, kako kritički promišljati, kako razumjeti poslovanje u digitalno doba. Dotiču se tema poput digitalne transformacije, big data i slične stvari bez kojih danas ne možemo zamisliti poslovanje. Nauči razumijevati korisnika, psihologiju korisnika i psihologiju korisničkog iskustva u digitalno doba, na digitalnim platformama, gdje moramo znati da odluke donosimo u vrlo, vrlo kratkom periodu i vrlo, vrlo kratko vrijeme imamo da utječemo na korisnike. I alati posljedično su jedna stvar koja se naravno uči jer bez njih ne možemo raditi, ali se oni toliko dinamično mijenjaju da smo mi primorani gotovo na dnevnoj bazi mijenjati stvari koje učimo na fakultetu. Dakle, nekako glavna prednost je razumjeti poslovanje u cjelini, razumjeti cijeli marketing i psihologiju korisnika i načine kako te marketinške kampanje provesti u digitalno doba. Digitalni marketing trebao bi studirati svako ko razmišlja o kreativnoj i, ajmo reći, zabavnoj karijeri. Sam digitalni marketing je multidisciplinaran. Obuhvaća najbolje i možda najzanimljivije od tehnologije, od poslovanja, od marketinga, od psihologije, od svih tih disciplina koje obuhvaćaju digitalni marketing. Svatko tko razmišlja o karijeri i brzoj zapošljivosti, jer od 25 najtraženijih skillova koje su trenutno traženi na LinkedInu i sličnim mrežama za zapošljavanje, na Visokom učilištu Algebra možete steći 17 od tih 25 disciplina. Imate još malo vremena za odlučiti i upisati jedini studij digitalnog marketinga u ovom dijelu Europe na najboljem stručnom studiju u Hrvatskom, Visokom učilištu Algebra.